Ja sam Dijana Fabijan. Sudjelujem u projektu Marea i kroz iskustvo OPG Bio Mara i Bogdan Šujica usvajam kako na svom polju ostvariti proizvodnju za vlastite potrebe na ekološki i održivi način. Kvaliteta umjesto kvantitete. S mojim suprugom Peterom imamo zajedničku viziju prema kojoj vjerno hodamo malim kornacima, ali stalnim i ustrajnim radom. Ima tu puno učenja, ima grešaka i učenja na tim vlastitim greškama. Puno rasta. Oduvijek me je fascinirala priroda, a sve je više ugrožena našim ljudskim aktivnostima. Tako da rodila se želja za vlastitim vrtom, a ta želja i motivacija porasle su u trenutku kada sam shvatila da je priroda jedan savršeno uravnoteženi sustav. I ako naučiš kako poštivati i brinuti se za prirodu, bez da ju iscrpljuješ i da ju dozvoliš da se samo obnovi, to pruža ogromno zadovoljstvo i srce ti bude veliko ko kuća. To je bio raznoliki vrt u nastajanju, a to znači da je biološki raznolik na 3 načina. Prema biljnim porodicama, prema izgledu i prema životnom vijeku. Poštivanjem prirodnih ciklusa i procesa, plodoreda dobrih i loših susjeda, mi direktno utječemo na stabilnost i otpornost našega vrta. I sama sam se razboljela 2012. godine. Puno sam razmišljala, istraživala i došla sam do spoznaje da hrana koju jedemo nije dobra za naše zdravlje. Započela sam tako od svog vrta kod nas doma. U to vrijeme sam ostala i nezaposlena i baš tada mi se pružila prilika da vodim skupinu mladih u Argentinu. Projekt Preset je bio jedna životna prekretnica za nas oboje. Nakon toga mi se otvorila prilika da dobijem na korištenje vrt u Biskupskom dvoru na 2000 m2. I tako sam sama bez praktičnog iskustva i potrebnih alata krenula u avanturu. Ideja vrta je da osim što je samoopskrbni, da bude na neki način kao učionica ili kao dnevni boravak u prirodi. Mjesto gdje radiš, učiš, promatraš i spoznaješ sebe i druge oko sebe, međuovisnost. A ono što je izrazito bitno za današnje doba mi se čini da osvijestimo ograničenost pojedinih resursa, da se zauzmemo za njihovo dobro upravljanje. Svakako tu iza stoji jedna velika kompleksnost i potreba za cjelovitim pristupom jednoj velikoj temi kao što je ekologija. Najnovije obrazovanje stekla sam na Laudato Si. To je cjeloživotno obrazovanje dijalogom do cjelovite ekologije, koje me je osnažilo, dalo mi je odgovore na puno pitanja i smjernice kako da svojim budućim gospodarskim aktivnostima minimalno utječem na sve stvoreno. U Hrvatskoj svi mali ispod 1 hektara nisu povoljni za ekološku poljoprivredu, iako ne znam zašto. Istraživanjem u ovom projektu Marea došli smo do podataka da je struktura zemljišta u Hrvatskoj rascjepkana i vrlo je pogodna za mala, samoopskrbna ekološka imanja i vrtove koji bi značajno mogli pridonijeti razvoju ekološke, lokalne, nutricionistički kvalitetne i održive hrane. Trebamo biti čuvari prirode i raditi u suradnji s prirodom, a ne protiv nje. Doživjeti prirodu kao jednu živu organsku cjelinu koja se ne može dijeliti, to je nešto od čega više ne mogu i ne želim ni pod koju cijenu odustati, dok ne ostvarim svoj san.
Svijet treba promjene, a one nikada ne dolaze od vrha, već od onih najmanjih, od nas. Onih koji doživljavaju, onih koji shvaćaju i koji djeluju. Koji se zajedno osnažuju i dijele svoja znanja i svoje vještine i svoje resurse. I oni njeguju odnose i povjerenje. Oni se udružuju u zajedničkoj svrsi, a to je briga za naš zajednički dom.